Ja ću kao zapovjednik 114. brigade i 9. bojne KOS-a, kao visoki hrvatski časnik koji sam... Nećete mi moći tu stajati, morat ćete se vratiti tamo na ovo mjesto. Koju sam imao od čast i moja malenkost sudjelovala u hrvatskoj obrani i stvaranju Hrvatske države. Samo sam vam htio reći ko ovi ovdje predstavljaju i branitelji koga predstavljaju. Evo ja ću vam dati, pokazat ću vam, i vaša su djeca bili u opasnosti. Evo ovo vam je četnička zapovjednik četnika koji je na Dinari bio. I tu smo njegovu, ovdje je bila i kokarda koju smo je skinuli i za suvenir ostavili. A sad ću vam dati, gospođo sutkinjo, šta piše na ovoj kapi iznutra. Ako može, odjetniče, molim vas. A imamo isto tako ovu Jugoslavenku koja je mrzitelj Hrvatske države i sve šta za Hrvatsku treba dati. A zna uživati hrvatske plodove i neka je bude sram za one koji su dali krv za slobodu ove države koji su je stvarali. I njihovi roditelja i oni koji su branitelji ranjeni i ovi koji smo mi živi. A ovi su zasigurno na strani neprijatelja. I ovo što je odvjetnik rekao, oni su na strani neprijatelja i podopiru i razaraju Hrvatsku državu koju smo mi krvlju stvarali. Sudac ne može uspostaviti red u sudnici jer osoba kojoj je riječ uskraćena i dalje hoda po sudnici i govori, poziva se pravosudna policija, odnosno